A ako im je stalo do rasvjetljavanja tog navodnog sastanka u vladi na kojem je Andrej Plenković naložio, tako tvrde neki od aktera tog sastanka u određenim medijima, dakle da je naložio gašenje sisačke rafinerije i preusmjeravanje hrvatske nafte prema Mađarskoj, onda će se odazvati. A ako nešto krivo, onda se neće odazvati. Dakle, poslao sam poziv svim akterima toga sastanka i ja sam uvjeren da će netko od njih doći na to javno saslušanje. Pa očekujemo, dakle, da dobijemo informacije kako smo se doveli u poziciju, dakle, da hrvatska nafta krene prema Mađarskoj kad smo dugi niz godina uspjeli odoljevati tim pritiscima i kako je zapravo došlo do gašenja sisačke rafinerije pod nekakvom izlikom da ćemo se orijentirati prema Rijeci, a znamo da se to nije dogodilo. Dakle, očito je netko radio kontra hrvatskih nacionalnih interesa i sad ćemo vidjeti je li to sam ministar Ćorić ili je, dakle, upleten i premijer Plenković, ali ja ne vjerujem da bi iti jedan ministar u vladi napravio nešto mimo znanja i blagoslova predsjednika vlade. Dakle, premijer Andrej Plenković, bivši ministar Tomislav Ćorić, bivša suradnica premijera Tena Mišetić i bivši šef Janafa Dragan Kovačević. Pa dakle, poslali smo i mailove, poslat ćemo i na adrese, ja se nadam da će kroz idući tjedan mogu odgovoriti hoće li doći ili ne, ali vidjet ćemo na sam dan tog saslušanja tko će se odazvati. Da, ali mi nećemo dopustiti kao oporba da ova priča o INA-i ode u zaborav, tako da ćemo sigurno kroz jedan dulji period održavati ova javna saslušanja. Sve adute i sve karte koje imamo u rukama sigurno nećemo ispucati odmah. Tako, idući četvrtak u 11 sati.